Onorevole Tomasić, per un minuto, na fakulta. Hvala lijepa. Potonuća brodova i smrt tisuća ljudi u Sredozemnom moru opomena su svima nama. Možda ne možemo riješiti patnju cijelog svijeta, ali možemo učiniti puno više da se ovakvi slučajevi ne ponavljaju. Tu prije svega mislim na kvalitetniji pristup samom problemu, kojeg mnogi nažalost vide kao dobru platformu za politički probitak. Stvar je zapravo vrlo jednostavna. Europa nema mjesta za sve unesrećene ljude ovoga svijeta, ali ne smije dozvoliti ni da umiru na njenome pragu. Zato problem treba rješavati na njegovom izvorištu, u Africi. Europska unija kao najveći donator trećim zemljama mora taj novac usmjeriti u programe borbe protiv krijumčarenja ljudima, uspostavu bolje suradnje s institucijama afričkih zemalja, osiguranje vladavine prava i poboljšanje socioekonomskih uvjeta u tim zemljama. Duboko vjerujem da nitko ne želi otići sa svoga ognjišta, osim ako na to nije prisiljen. Idemo onda pomoći stvoriti uvjete da ti ljudi ostanu na svome. Hvala lijepa.